reparti. Kad sam uzeo u ruke Borinu knjigu, samo što se nisam onesvijestio. Ispričao mi je kako je na tom projektu radio više od 6 godina. Ne znam koji bi to frajer izdržao. Ovo nije samo fotomonografija svih muzičara iz bivše Juge od 1950. Pa sve do kraja 20. stoljeća, nego neiscrpno vrelo informacija, anegdota, priča koje su stvarale tu veliku scenu. Zaboravite na Google. Long Play je knjiga koju nećete mjesecima ispustiti iz ruku. Fotografije muzičara su redom sve mala remek djela. Svaki od njih je ogoljen, ostavljen ondje u svoj instrument, ali zahvaljujući Bori, ne i zaboravljen.